Hvala Isus Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici, danas 19. lipnja crkva slavi 12. nedjelju kroz liturgijsku godinu, a u našim crkvama za vrijeme mise čitat će se ulomak iz Evanđelja po Luki. Dok je Isus jednom u osami molio, bijahu s njim samo njegovi učenici. On ih upita, što govori svijet, ko sam ja? Oni odgovoriše, da si Ivan Krstitelj, drugi da si Ilija, treći opet da neki od drevnih proroka usta. A on će im, a vi, što vi kažete tko sam ja? Petar prihvati i reče, Krist pomazanik Božji. A on im zaprijeti da toga nikome ne kazuju. Reče, treba da sin čovječi mnogo pretrpi, da ga starješine, glavari svećenički pismozdanci odbace, da bude ubijen i treći dan da uskrsne. A govoraše svima, hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka danomice uzima svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj poradi mene, taj će ga spasiti. Evo, u današnjem ovom evanđelju, Isus postavlja vrlo direktno pitanje učenicima. Što narod kaže ko sam ja? Tko je Isus? I tu vidimo već tada, za vrijeme Isusova života, dok je on još hodio po Judeji, po Galileji, dok je propovjedao, dok su ga ljudi mogli vidjeti uživo, mišljenja se razlikuju. Jedni kažu da je prorok, drugi kažu da je to Ilija, treći kažu neki drugi od proroka uskrsnuo, ustao. Isus kaže, dobro, to što narod kaže, nije to bitno toliko sada. Što vi kažete tko sam ja? Što ti kažeš tko sam ja? Puno puta i u današnje vrijeme vidimo da ljudi zauzimaju stav o Isusu, kažu pa je, Isus je dobar propovjednik, ima dobru filozofiju, lijepo je govorio, potiče ljude na dobro, bio je jedan velik čovjek. I mnogi danas, posebno oni koji ili nisu pravi kršćani, ili su neki način prihvaćaju određene kršćanske vrijednosti, da Isusa tako kažu. Isus je bio dobar čovjek. I tu staje njihov domet razmišljanja, Isusa ne prihvaćaju kao Boga. No ovdje u evanđelju posebno vidimo da Isus zahtjeva radikalan stav. Onaj koji za sebe tvrdi, ja sam onaj koji jesam, ja sam došao da život imaju, ja sam onaj koji imam vlast otpuštati grijehe, takav čovjek ili stvarno je Bog ili je prolupo. Dakle, ko za sebe kaže da je Isus Krist, da je spasitelj, imamo dvije opcije. Ili ga prihvatiti da bude spasitelj, ili ga strpati u vrapče. Dakle, ne možemo reći za nekoga ko tvrdi za sebe da je spasitelj svijeta, da je prije svih vjekova, da je po njemu stvoren svijet. To kažemo, okej, lijepo to kažeš, ali ja odem svojim putem. Pa daj čovjeka ili mu pomozi, spremi ga negdje na psihijatriju, ili stvarno ga prihvati svoga Boga. Za spasitelja koji će tebe spasiti. Zato, braćo i sestre, ne možemo pred porukom Isusa Krista ostati indiferentni. Ili on stvarno za nas je Bog, ili je neko ko sebi umišlja da je Bog, neko koji priča gluposti. I zato i mi se preispitajmo, ko je za mene Isus Krist. I zajedno s Petrom odgovorimo, on je Krist pomazanik Božji. On je onaj koji i meni donosi spasenje. I ako je tako, onda ga prihvatimo u svoj život, nek bude gospodar našeg života. S ovim riječima, želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.